vraćam se gospodinu Obersnelu koji ima iskustvo koliko je kompleksan zapravo i koliko je velik izazov bio i vama, a vjerujem i drugim gradonačelnicima, upravo to povezivanje svih onih koji su dionici razvoja u to da funkcioniraju na neki harmoničan način, da se makar kreću u istom smjeru. I šta biste u tom smislu za budućnost predložili? Pa kao što smo se u gospodarskom smislu suočili sa posljedicama tranzicije, tako smo se i u promišljanju građana i našeg svakodnevnog života suočili sa procesom tranzicije koji još uvijek, ja bih rekao, nije završen. Dakle, još uvijek dio nas bi želio neka prava iz prethodnog sustava i vrlo rado ćemo reći da je to obaveza države, grada ili nečega, ali onda kad nam odgovara, onda ćemo prihvatiti logiku slobodnog tržišta. I to je sigurno nešto što će nas pratiti još godinama i upravo zbog toga je teško povezati sve sudionike u raspravama. Nažalost, u ovih 30 godina uspjeli smo dobrim dijelom ubiti, ružna riječ, ali recimo zanemariti nekakav volonterski angažman. Angažman upravo ovo o čemu je gospodin Butikan govorio, ljudi u kvartu da sami učine nešto. To smo pokušavali kroz ove programe lokalnog partnerstva. U početku je to išlo sporo, sad ide sve bolje i sve više. Dakle, tu se i mijenja svijest ljudi da ne mogu očekivati stalno od društva, bez obzira ili zajednice, bez obzira tko je to, da li je to grad, da li je to država ili neko treći, da im riješi sve probleme. Nešto moraju učiniti sami i time se naravno poboljšavaju kvalitetu života u svojoj nekakvoj mikrosredini. Ne mislim da moraju sami graditi kanalizaciju ili ovako nešto, ali da mogu urediti svoju mikrosredinu, svoj nekakav parkić ili ne znam, balkon ili nešto drugo, to sigurno mogu. A ako govorimo o izazovima, pa možda ću vas iznenaditi odgovorom. Naime, ja mislim da će sve ovo o čemu smo načelno razgovarali kao dio budućeg razvoja ići svojim tokom. Iće i digitalizacija i nove tvrtke i suradnja sa sveučilištem i nova luka, možda kroz 10 ili 15 godina na Krku sa novim mostom. I sve će to ići svojim putem. Međutim, ono što je po meni u narednom razdoblju ključno za razvoj Rijeke je da shvatimo da bez obzira što je Rijeka grad i zasebna jedinica lokalne samouprave koja se nalazi na 44 kvadratna kilometra, nije to o čemu mi moramo voditi računa kad govorimo o razvoju. Dakle, moramo razmišljati o jednom širem okruženju. Danas se to vrlo često voli upotrijebiti taj termin Rijeka bi trebala biti neko metropolitansko središte svih gradova i općina koje su na neki način kroz neke funkcije vezane na Rijeku. Kroz razvoj ovakvog oblika lokalne samouprave mi smo stvorili ogromnu količinu malih zajednica koja svaka vodi brigu samo o sebi, a premalo ima želje i volje za zajedničkim. Dakle, odmah da kažem, nemam nikakvih teritorijalnih pretenzija i mislim da svi gradovi i općina mogu egzistirati, ali uz puno više zajedničke suradnje. Dakle, Rijeka ima 44 kvadratna kilometra, 3000 stanovnika po kvadratnom kilometru, što ju čini jednim od najgušće naseljenih gradova, ne u Hrvatskoj, gdje je ubjedljivo najgušće naseljena. Zagreb ima nešto malo više od 2000. Nego u široj regiji. I prema tome Rijeka bez svoje prirodne okoline, bez zone u Škrljevu, odnosno u Kukuljanovu, bez zone u Matuljima, bez Grobnika, bez Viškova, pa i čak i bez dijela Opatije, ona nema svoju budućnost. I tu moramo postići tu jednu integraciju. To sam
skromno naglašavao u strategiji ovoj koja sad završava, ali mislim da to mora biti jasno i jako naglašeno u ovoj strategiji. Jer jednostavno ono što će se dešavati u Rijeci odnosno ovisit će jako puno o kvaliteti života cijelog ovog prstena koji gravitira u Rijeci. Od sveučilišta, bolnice, škola, pa do ne znam čega ostalog. A nama treba taj prostor kojeg mi nemamo za razvoj nove industrije, za razvoj novih stanova ili nekih drugih oblika. Nešto se počelo mijenjati. Dakle, formirana je ta urbana aglomeracija. Nažalost, ne zato što smo toliko mi htjeli, nego zato što je to uvjetovala Europa. Naravno, nagradila nas je zato novcima. Kada smo krenuli u formiranje aglomeracije pre 5 godina, neki to nisu htjeli razumjeti i neki okolni gradovi i općine se nisu uključili. Međutim, ono što me veseli, sada imamo ciklus novog europskog financiranja. Gotovo svi koji nisu željeli biti dio riječke urbane aglomeracije su sada iskazali interes da žele biti dio aglomeracije. Dakle, radi se o realizaciji projekta koje su od zajedničkog interesa i ne ogružavaju postojanje drugih gradova i općina. I mislim da će to biti najveći izazov s kojim će se Rijeka, a i svi ostali suočiti u ovom narednom razdoblju. Ako tu nađemo odgovor i pokažemo dovoljnu razinu svijesti, mislim da ćemo riješiti jako veliki broj problema. I opet se mora malo vratiti u prošlost. Dakle, planeri, a i oni koji su vodili politiku, su pred 40 godina imali dovoljno mudrosti da 80. godina definiraju prostorni plan, dakle nekakav dokument koji je bio osnov za daljnji razvoj 3 tadašnje općine, Rijeke, Opatije i Crikvenice. To vam je teritorij od Mošćeničke Drage, znači od granice sa Istrom, preko Rijeke, cijelog Gorskog kotara do granice sa Senjem. Dakle, to je, a mi se danas ne možemo dogovoriti o zajedničkom razvoju 2 općine za koje uopće ne vidite gdje je granica. Mislim, stjecajem okolnosti jedna je kuća u jednoj općini, druga je kuća u drugoj općini. I kad prelomimo to kao dio potrebe suradnje, sinergije, riješit ćemo veliki broj problema. A ovaj dio iće svojim putem. I digitalne tehnologije, i sveučilište, i luka, i željeznica, i sve ostalo. Nije u zakonu. Izvolite. Razmišljamo izvan kutije. Kako se to kaže? Tu sam napisao prostorna integracija, urbana aglomeracija u cilju optimalnog društvenog i gospodarskog razvoja. Ja sam isto došla na jednu ideju slušajući vas. Mislim, inače, naravno, mi svi koji se bavimo i prostornim planiranjem i lokalnim i regionalnim razvojem su svjesni da je aktualni teritorijalni ustroj jedna od ozbiljnih zapreka razvoju. Mislim, tako koncipirane jedinice vrlo teško funkcioniraju i dobra je stvar da sad imamo makar neke mehanizme koji nas zapravo prisiljavaju da surađujemo preko tih granica teritorijalnih jedinica, iako su oni, ako smijem reći, nisu idealan modalitet, ali su pomak urbane aglomeracije. E sad, ono o čemu sam ja razmišljala slušajući vas, a na našoj radionici sa gospodinom Butikanom smo razgovarali i o konceptu Smart City-a kao konceptu koji se provlači danas kroz razvoj. Gospodin pročelnik Jurić je bio na tu temu s nama razgovarao i zapravo smo došli do zaključka kad budemo razgovarali o strukturi strategije da bi taj moment Smart City-a treba biti integriran u sve što radimo danas u razvoju grada. Dakle, on nije sam sebi svrhom, on je način na koji promišljamo razvoj i u stvari neka vrsta horizontalne, ako hoćemo, mjere ili cilja u razvoju. Dakle, Smart City tu služi da bi nam učinio život boljim, da bi nam učinio upravljanje
kvalitetom okoliša i okolišem boljim da bi nam unaprijedio gospodarstvo. To je smisao Smart City. Nešto slično bi se moglo konceptualizirati, dodati jednu teritorijalnu dimenziju samom planu razvoja grada i vidjeti da se ugradi u njega bilo kao horizontalni cilj ili kao specifičan cilj upravo to povezivanje sa okolinom i zaleđem, odnosno okolišem. I rekla bih čak i šire od same urbane aglomeracije, možda i ovi dijelovi drugi gdje ovdje imamo zastupljene i prisutne, da su zapravo i Gorski kotar i cijeli Kvarner nekakva prirodno razvojno područje u kojem je rijeka epicentar, gdje opet dolazimo i dobro do povezivanja sa razvojnom strategijom županije. Ali izvolite. Sam htio nadovezati na riječi gradonačelnika na koji način aglomeracija pomaže u tom razvoju, na koji način aglomeracija pomaže u, kako bi rekao, u savladavanju tih prepreka jedinica lokalne samouprave i njihovih teritorijalnih obuhvata. Evo, mi na zračnoj luci imali smo recimo detalj gdje vi putnike možete, prijevoznicima možete omogućiti dolazak na zračnu luku, međutim tada nastaje onaj problem kada zračne luke trebaju doći do grada. Ako govorimo o aglomeraciji, govorimo kao u jednoj cjelini, od zračne luke do grada i natrag. Govorimo o razvoju i turizma i gospodarstva i svega. I onda vjerujem da kroz aglomeraciju možemo savlada sve te poteškoće koje dolaze kroz tu podijeljenost jedinica lokalne samouprave. I što je gradonačelnik rekao, da bi svaki od nas trebao poći da napravimo svaki nešto od sebe. Mi kao društvo, kao tvrtka koje se bavimo, ako ćemo se zadržati unutar kutije, unutar svog okvira poslovanja, mi bismo se bavili zračnim prometom. I to je to. Međutim, nismo mogli čekati da se savladavaju ove prepreke, da određeni prijevoznici mogu izlaziti iz okvira grada, prometovati po drugoj jedinici lokalne samouprave. Mi smo kao tvrtka osnovali, odnosno počeli smo se baviti djelatnošću cestovnog prijevoza putnika. Nismo mogli čekati da neka od tvrtki prepozna ove probleme, razriješi probleme kroz projekte, već smo se sami registrirali za to i počeli savladavati takvu prepreku. I kroz ove radionice je to izniman način kako da pokažemo drugim sudionicima u problemu, u projektu, na koji način eventualno mogu izaći susret i koje su prednosti aglomeracije. Što biste vi izvukli kao nekakve možda 3 najvažnija programa ili aktivnosti na koje mislite da bi se Rijeka u sljedećem desetljeću kao zaključak trebala usmjeriti i što biste dali kao preporuku onima koji će se time baviti? Evo, možda da počnemo po redu od gospodina Zorića, pa ćemo završiti na gradonačelniku. Pa evo i vezano i za zaključke radionica na koje smo danas bili, mislim da su nekakva 3 glavna elementa je nastaviti ulagati u odgoj i obrazovanje, jačanje sveučilišta, pa i onda i ovih nekih drugih programa. Puno toga ovisi o nacionalnim nekakvim okvirima, ali ono što možemo u našim okvirima da radimo kroz edukaciju poduzetnika, pa i kroz PORIN u konačnici i nekakve druge institucije. Znači ulaganje u odgoj i obrazovanje. Drugo je bilo poboljšanje zelene urbane infrastrukture koja se pokazala da zapravo ljudi žele imati zelenije kvartove, žele tamo provoditi svoje vrijeme i slično. I treće bi bilo također sa radionice podvučeno poboljšati određene demografske mjere kako bi povećali udio mlađih u odnosu na udio starijih koji je sada veći. Hvala lijepo. Ovo je bilo kratko i koncizno. Napravit ćemo onda još ovako jedan krug. Gospodine Palalić. Rekao bi da bi sažetak sa nekve danas radionice bio svako da bi trebali svi sudionici u prometu, u razvoju regije. Prvenstveno vidio sam danas da je bitno dijeliti podatke između svih sudionika. Drugo, kao najvažnije bih istaknuo, i tu bih rekao drugo jer sam samo 2 bitna detalja, vidio koordinacija nekakvih strateških projekata. Jer vidimo da u masi detalja se planira pojedinačno ili se nedovoljno koordinira između i subjekata i grupa subjekata neke razvojne strategije u tom pravcu. Hvala lijepo. Gospodine Butigan. Pa više je bilo zaključaka. Jedan od tih zaključaka je sigurno potencirati razvoj grada Rijeke kao smart city, odnosno pametnog grada. To je definitivno kroz poticanje razvoja Internet of Things, rješenja, proizvoda, tehnologije, industrije.
Druga stvar je ovo što smo govorili, da definitivno treba na neki način sagledavati osim rijeke i zaleđe rijeke, odnosno širi prostor rijeke kada se gleda taj jedan društveni i gospodarski razvoj grada. I ono što je ostalo negdje ovako malo sa strane, malo smo spominjali, ali to je korištenje i pristup moru na području grada Rijeke i ne samo grada Rijeke, ali prvenstveno grada Rijeke bi trebalo više potencirati, omogućiti na neki način svima koji su zainteresirani koristiti onaj prostore uz more na bolji način nego što se sada koristi. Od ovo što smo već govorili, od luke nautičkog turizma koja je planirana na području luke Baroš, pa šetnica i bilo kojih drugog sadržaja, a uglavnom pristupiti više moru. Otvoriti taj prostor za građane, za turiste, za male poduzetnike. Tako, da. Hvala lijepo. Gospodine Usmijani. Pa, čini mi se da je izuzetno bitno da resursi su u pravilu ograničeni. Prema tome, ako je viza se definira kroz nekakva 2-3 strateška cilja, izuzetno je bitno, čini mi se, da se postave i nekakvi ključni indikatori uspjeha koji bi se trebali mjeriti. Apsolutno iza toga nekakve provedbene politike u smislu koji su to projekti koji podržavaju te strateške ciljeve u smislu uopće realizacije takve jedne strategije. Ono što osobno promatram, ljudski potencijal je izuzetno bitno danas. Prema tome, sveučilište, obrazovanje je nešto što mi moramo imati internacionalno, integrirano i istraživački i obrazovno u evropski prostor sa kvalitetnim ishodima koji su izuzetno bitni za nas da biste uopće imali stratešku kompetentnost i konkurentnost na globalnu, a mi sebe gledamo na taj način. Mi smo sebe u viziji definirali kao globalnog lidera u jednom uskom segmentu nazalnih dekongestiva i oftalmika i tu želimo biti stvarno lider. Za to nešto trebate imati onda sve strateške kompetencije posložene. Tehnologiju, ljude, znanje, vještine, sve da biste uopće moglo na takvom tržištu multinacionalnih kompanija konkurirati. Prema tome, mislim da Rijeka mora imati ambiciju da bude u najmanjem slučaju regionalni centar i u sveučilištu, u obrazovanju, u regionalni centar apsolutno u ovom dijelu gdje prirodno je pripada da bude luka, ali regionalna luka za razmjenu svih okolnih država. Ne? Ako govorimo o zdravstvenom turizmu, ona mora biti regionalni centar, to se tako mora u viziji i na neki način postaviti, ne znam, za ortopediju i za rehabilitaciju ili za stomatologiju. Ili definitivno u ovom dijelu farmaceutike i biotehnologije mi imamo jasno definiranu našu i viziju i strategiju i trudimo se na neki način sve to podržati sa ključnim projektima i izvorima financiranja, što je ključno da biste uopće mogli cijelo tu. Ono što je velika važnost, to je ljudski resursi. Danas je to, ako imate dobre plaće, ako imate dobar kompenzacijski paket, mi imamo recimo prosječnu plaću 11.000 kuna. Vi si 11.000 kuna više zadržali ste ljude i stručnjake, ekspertna znanja doma. Nema potrebe više da neko isljava, može ostati tu mu je mjesto za živjeti puno bolje. Mi danas s druge strane imamo Zagreb koji nam je na dohvat ruke. Sutra s jednom željeznicom koja spaja Rijeku i Zagreb, vi ste na pola sata. Nama hrpa ljudi i menadžera u ovom trenutku dolazi iz Zagreba. I to je sasvim prirodno stanje koje se nama desilo. Ne? Prema tome, definitivno Rijeku treba u strategiji, u viziji postaviti kao jedan regionalni centar. Sigurno da će i ovi okolica naša riječka vratiti se i integrirati, jer ona je objektivno integrirana u grad, samo koristi resurse grada, a onaj dio svoj onda razvija. Ali definitivno ni Miklavlje, ni Bakar, ni ne znam ko, bez Rijeke i bez cijele ove priče teško da... Znači imamo mi tu puno prostora za rast i za razvoj i nekako tome veseli.
u svemu tome. Hvala vam lijepo. Kad sam se počela baviti europskim fondovima, a to me sad već ima dosta dugo, uvijek smo govorili o tome kako su u to vrijeme, to bilo još i prije ulaska ove zadnje grupe istočnih zemalja nekadašnjeg istočnog bloka u Europu, tada su primjeri velikog i visoke stope korištenja EU fondova bili Irska, ali i Grčka i Španjolska i Portugal koje su imale zbog svojeg stupnja razvijenosti slabi velik pristup novcu. I tadašnji poučak je bio da je razlika recimo između jedne Grčke i jedne Irske proizašla iz toga da je Irska puno više ulagala u ljudske resurse, a Grčka puno više u infrastrukturu, koja s vremenom više nije bila funkcionalna, je bila izgrađena na način na koje je, a Irska se bavila onim što je dugoročno stvaralo i generiralo prednosti. Ja mislim da je to jedan poučak koji stvarno vrijedi i dan danas. To je dakle još iz ranih 2000-ih i mislim da i dan danas u tom smislu možemo biti inspirirani Irskom i da su nam ljudski resursi zaista iznimno još važniji s ovim našim demografskim promjenama. Na kraju, evo završit ćemo sa gospodinom Obersnelom. Najavili ste nedavno da se nećete kandidirati za novi mandat. Predstavili ste i nove kandidate. Kao zaključak u tom smislu sa vaše strane, iz ovog svega što ste danas čuli, iz vlastitog iskustva, što biste vi preporučili ili dali u zadatak svom nasljedniku? Pa, prije svega ja nisam nedavno najavio da se neću kandidirati, nego sam pre 4 godine u izbornom ciklusu rekao da je ovo moj zadnji mandat. Dakle, to je činjenica koja se zna već 4 godine, kao što se zna da ja baš nisam osoba koja lako mijenja svoje mišljenje. Pa, gledajte, ja sam optimističan i slažem se sa praktično svime što su danas ovdje moji sugovornici rekli. I ja vjerujem u dobru budućnost Rijeke. Između ostalog, ono što će proizići iz ove rasprave i nekakvog plana razvoja kojeg imamo namjeru usvojiti u narednih nekoliko mjeseci, će biti ostavština za budućeg gradonačelnika ili buduće gradsko vijeće. Ako budu zadovoljni, radit će na tome. Ako ne budu, mijenjat će. Ono što je bio moj cilj da ovo izguramo svakako u ovom mandatu je vezano upravo za europske fondove koje ste malo prije spomenuli. Naime, ja ne želim da se desi da se o strategiji raspravlja kroz cijelu iduću godinu i da kasnimo opet u povlačenju nekakvih sredstava koja će nam u međuvremenu stajati na raspolaganje. Dakle, želimo staviti tu strategiju koja je podložna promjenama, kao i sve ostalo. Ako nova struktura ne bude zadovoljna, moće ju mijenjati, ali će imat će mogućnost koristiti fondove bez nekakvog prekida u kontinuitetu korištenja tih fondova. Ja vjerujem dakle da će Rijeka uz svu infrastrukturu koja je gotova ili koja će biti gotova, nastaviti dalje ulagati u obrazovanje i to na svakoj razini, od vrtića do sveučilišta. Mislim da je to potrebno i zbog naravno ove veze sa gospodarstvom, ali isto tako duboko vjerujem da to ulaganje u obrazovanje garantira očuvanje ovog duha koji u Rijeci vlada, duha života, dakle slobodarstva, otvorenosti, suživota. Mislim da to proizilazi dobrim dijelom iz ulaganja u obrazovanje. I mislim da u tom kontekstu treba nastaviti. Rekao sam, ovi infrastrukturni projekti će se dovršiti. Otvorit će se sigurno i neki novi. Vjerujem u novo digitalno doba, u nove tvrtke bazirane na novim tehnologijama, na digitalizaciji gospodarstva i kao što sam već rekao, vjerujem, ne samo da vjerujem, nego smatram da je neophodno veća razina
suradnje, veća razina sinergije i u korištenju prostora Rijeke i okolnih gradova i općina, ali i veća razina sinergije svih sudionika u tom procesu. Dakle, od građana preko udruga, gospodarstva, akademske zajednice i naravno onda predstavnika politike. Hvala vam najljepša. Hvala vam svima. Mi ćemo sa svoje strane kao Apsilon nastojati pomoći gradu Rijeci da sve ovo što smo čuli i danas na ovom panelu i na dosadašnjim radionicama maksimalno ugradimo u dokument koji se priprema. Mi ćemo sve ove sadržaje komunicirati i građani će ih najšira javnost imati prilike vidjeti na internetskim stranicama grada. Upravo zato što smo zajedno sa gradskom upravom prepoznali priliku da napravimo jednu strategiju koja će jasno komunicirati svima viziju koja bi trebala biti zajednička i za koju želimo da već od njenog razvoja pa do njene implementacije uključujemo sve kojih se ona tiče. U tom duhu vas se lijepo pozdravljam i veselim se daljnjoj suradnji na izradi ovog strateškog dokumenta.